ostaje, meni da apsolutno nije jasno ova konferencija za medije, što je ovo zapravo? Dakle, imamo napise da vi odlazite, i to bi trebalo valjda biti prva rečenica na ovoj konferenciji za medije. Odlazite ili ne odlazite, dajte li ostavku, dakle, ne dajte li ostavku, jer to prvo je osnovno. Hvala. Od samog početka, i takav je bio moj dogovor. Kada sam zamoljen od samog premijera i gospodina Horvata da ustrojim fond, rečeno je da će moj posao završiti kada je fond ustrojen, kada je efikasan i kada se on uhoda. On je sad u takvoj fazi, dakle sam fond za sebe kao jedinka koja zavisi o svojim ulazima, on je ustrojen i funkcionira. I vidjet ćete do kraja, dakle ja još ostajem raditi, i rekao sam, do negdje, do Božića, ja kanim imat Božić miran, nisam imao puno ni godišnjeg odmora, vama to nije poznato, ali u siječnju sam sahranio i oca, nisam imao nikakve slobodne dane. Ja sam stvarno dao ono koliko mogu u obnovu Zagreba, zato što je to moj grad, zato što mislim da je to također dobra prilika da se pokaže da državne agencije mogu na drugačiji način raditi, i shvatio sam to kao nekakvu moju osobnu borbu za bolju Hrvatsku. Zato sam to napravio. Ali sam od početka rekao, ovo nije trajno, ja nisam osoba koja se veseli tome da zasjedne u neku fotelju, mislim da ima dovoljno dobrih ljudi u samom fondu i drugdje u državnoj administraciji koji mogu nastaviti ovo nešto što je započeto, postavljeno i gdje su procesi jasni. Dakle, ja negdje krajem prosinca u dogovoru sa gospodinom Horvatom, dakle on i ja smo razgovarali, zamjenik ravnatelja, treći natječaj u tijeku i on bi trebao biti izabran prije nego što ja odem, tako da jedno nekoliko tjedana radimo. Nakon što ja i formalno pravno odem, ja sam na dispoziciji, tako sam i napisao u tekstu svoje ostavke, ostajem bez ikakve naknade na dispoziciji ravnatelju, zaposlenicima ili zamjeniku da ih uhodam i da to bude glatko. Dakle, ja sam fizički tu, ali moj posao završava i polako fizički odlazim od tog posla i bacam se na druge posle. Ne odlazim ni iz kakvog prosvjeda, dakle odlazim u dogovoru i odlazim s toga što smatram da sam ovaj dio posla završio. Ne vidim nikakvu svrhu da ja tu ostanem još 3-6 mjeseci, niti će fond biti efikasniji, dakle on je već danas efikasan, dakle ako imate, uzevši u obzir javnu nabavu i broj zaposlenika fonda koji je danas, današnjim danom 47, on je dovoljno efikasan. I ljude koje sam putem psihologa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje rasporedio, dakle direktori sektora, direktori službi i zaposlenici odlično rade, ovom prilikom ja im se na tome zahvaljujem. Ja mislim da smo donijeli jedan novi duh u to na koji način radimo i kako radimo, i moj posao je završen. To sam od početka, od prvog razgovora sa premijerom naglasio, koji je cilj, koliko će on trajati. Trajalo je realno i dulje nego što sam ja očekivao. Moj prvotni plan je bio da zapravo negdje u svibnju ili lipnju završim posao ustroja fonda, no međutim, ako se sjećate, mi jednostavno tada nismo imali nikakvih odluka, pa čak nisam imao ni zaposlenika u to vrijeme koji bi mogao ustrojiti. Dakle, mi smo u siječnju dobili prvog zaposlenika, u svibnju smo imali nekakvih 15-17, to jednostavno nije dovoljno za obnovu. Mi sada imamo 47, dobili smo konačno krajem listopada dopuštenje za zapošljavanje dodatnih 21 osobu sa tržišta i povjerenstvo sad zaprima te ponude. Dakle, fond će imati 70 ljudi, što smatram da je dovoljno za iduću godinu, za sljedeće godine ćemo vidjeti kakav će biti pritisak. I mislim da je moj posao tu jednostavno završen i da nema smisla da ja tu dalje ostanem.